pun kurac para, ja kurac para. Dobar dan, svima dobrodošli na novu ovaj epizodu Blaka Blaka podcasta za ponedjeljak 29. ožujka 2021. godine. Dobrodošli na novu ovaj epizodu, nadam se da ste dobro, živo i zdravo, da se veselite početku proljeća i pravom početku proljeća i po u prognozi, svemu tome skupa a i ovaj uskršnjim praznicima ili prazniku koji slijedi ovaj tjedan. Uh, vidit ću još možda preskoči jedan tjedan sa podcastom, možda ne, još ću vidjeti kako mi se bude dalo, jer možda bude kasnije, dan, dva, vidit ćemo. Uh, ništa što kaže nadam se da se dobro. Uh, kao što ste mogli skužiti po početku ove epizode, uh, jedna nova pisma izašla u zadnjih tjedan dana. Uh, I to pisma mene i Grše, punkura spara, uh, preposlavan da velika većina vas, ako ne i svi, koji slušaju ovaj podcast su već poslušali tu stvar. Ako niste, poslušate je na službenom Blockstar kanalu na youtube ili na streaming servisima na kojima se pismo nalazi isto negdje od petka u ponoći, a prošli četvrtak je pisma u 18 popodne, odnosno u 18 sati, izašla na YouTube uh, i radi dosta dobre brojke, moram reći bolje brojke nego nekih drugih pisama koji jesu na trendingu, ali dobro, mi za znači tim ima veze što Blockstar nema tih 20.000 20.000 subscribera koji su potrebni, odnosno koji su obvezni za kvalifikaciju za YouTube trendinga, ali ono mi smo trending bez trendinga. E, I ovaj, nadam se da vam se pisma sviđa, meni odnosno nama se jako sviđa u biti e, jedna slučajnost, mislim slučajnost, doslovno sam u prošloj epizodi podkesta priča, završio sam podcast tako, negdje oko 6 popodne i rekao ništa ide ja sad do studija, naći se sa Gršon i to je trebalo biti onako ono, spontano, neobavezno, šta ja znam, šta ima brate, kako ide album, šta radiš u Zagrebu i tako dalje. Ali tako je krenulo, zapravo onda smo naručili sa Bolt Fooda, French Tacos, ne znam da sam ih već reklamirao u ovom podcastu, ako nisam reklamiran ih opet. Inače, Bolt Food u Zagrebu imate 30% popusta na velik, velik broj restorana, sigurno ćete naći od tih 30, nešto što vam se sviđa. Natukli smo te tako se njih dvojica grše i Ervin koji je inače napravio Ervin Bešić uh, artwork za, za ovaj pismu sa onim, uh, kako se kaže, Patlidžanom. Inače moja ideja bila, uh, djelomično je to i moja ideja, mislim, moram se malo pohvaliti. Uh, ja sam mislio čak da napravimo doslovno samo tri emođija cover, znači pun, najsličnije što je emoji za, za rič, pun je ona puna baterija kao Charged Up, zapravo taj emoji je koristio i Drake za svoj single Charged Up, negdje 2017, 2016, tako negdje. To sam sad se tek sitija, vidiš, ne onda pun i onda za kurac je ovaj simbol emoji, jel onaj pat liđan, to su i kukusovci već, već koristili sa, sa svojim singom. I pare su pare, ono imaš zapravo više emoji za, za pare, što dokazuje, dokazuje kako kapitalističkom društvu zapravo živimo, ali meni je najdraži emoji za novce, ona kesa, Uh, get the bag, secure the bag, taj džir. I ovaj, jebote, grebe mi se ovdje ova stolica u stolu. I ovaj, ali to je u biti Grševoć to njemu bija javio među vremenu dok smo smišali di kako će izaći pisma. On je napravio na brzinu taj kaver i napravio i onu animaciju za YouTube di ovaj, taj patliđan koji predstavlja taj kurac koji je, koji je pun para u biti se malo i kreće i maše, maše publici koja ga gleda. Zapravo nemam pojma, mislim da ima pisma na, na YouTube-u sad već nekih 30-ak, ne i 40.000 vjuza, što je za jednu pismu bez, ikakvog mislim bez spota, koja je doslovno nastala, eto, znači prošlo, prošli ponedljak sam snima, podcast je u Čerestiša, prije, piše da je prije tri dana izašlo, ali to ovaj, ovaj YouTube-u ih malo nekako previše previše za okruži. Da, dosta dobro ide pisma. Dosta dobro. I ovaj, uh, što se ti ja reći, ponedljak smo ju biti snimili, znači krenuo tako spontano, ležerno naručivanje hrane, ovo ono, malo skrolanja, malo onda smo gledali Netflix, inače preporuka za Netflix koju je meni preporučio uh, Lock Room, koji je napravio beat za pun kurac para uh, i napravio mix i master u biti, sve tamo na licu mista, uh, što je nešto što inače ne radi. no uvijek u pravilu snimam doma nekako sam, i ovaj, onda šalje na Mixi Master trake, odnosno vokale, onda se to tako nekako uh, dogodi. Uh, Što sad ja reći? E, Andrew Dželnik, odličan stand-up komičar, svidlo mi se na prvu. I ovaj, uh, Fire at the Maternity World se zove uh, njegov stand-up specijal. I još jedna preporuka s Netflixa od prije neki dan. To sam gleda s prikama film Paul Rudd i Selena Gomez glume, mi Selena Gomez te kasnije se pojavi. Zapravo, kako se zva, nešto, samo malo, šera sam to bija i na, na ovi uh, Instagram, jučer ili ne znam ja točno. The Fundamentals of Caring, 2016. Uh, godina, Paul Rudd, Selena Gomez, kako se zove Ali, Craig Roberts, zapravo nemam pojma koji je taj točno. To je zapravo glumi tog su glavnog lika. Uh, preporučan uh, nalako, no, slično kao onaj Intouchables francuski film sa onim Omaron Sien i onim drugim François, ne znam kako se zove, Cluzel ili tako nešto. Evo će se jedna na punku čini mi se da je malo sad pribralo još novih. Uh, evo kaže Jan, iskreno bolja na 1.25 za brzini. Zanima me, su li to spličani ili po naglasku? Vatra, 21 Savage, Bajta, Boru, Blaku, Blaku, tako je. Uh, dobro, Šta sam još ti ja reći? Znači, kroz spontano to nastalo, ono, nakon uru dvi, bome dvi, šta smo bili tamo, došao je i taj u studio i ovaj, počeli su samo puštati bitove, odnosno Lokon mi je počeo puštati neke svoje bitove. I među prvima, ako ne i prvi, ja mislim bija taj za pun spara i onda sam, sam samo rekao, kao šta ćemo imam tu nešto na bilješkama, u mobitelu, ja sam zapravo baš napravio tako nekakav refren na bazu pun kurac para i nisam samo zna na koji bit. I onda je pušten bila taj bit i skužili smo da zapravo ima definitivno potencijala da se na tom bitu to iskoristi taj refren. Iako je dosta jednostavno, ako samo se ponavlja pun kura para, jedan punk, kura Znači, ne znam što sam ja zapravo kad sam napisao taj tekst u mobitelju sam mislio još neke, nešto tu malo promijeniti, bar na onom trećem ili četvrtom ponavljanju ili tako nešto. Ali ispalo je ovako. A jebate ručao sam malo prije, popija espresso i naravno ka inače sa mnom bilo kakav kofein, nema apsolutno nikakvog učinka, osim što mi se sere ono od njega. Isto kao i od ovih jadnih repera, koji bi ti ja šutnit, ali su preniski. Inače ta baza, taj stih šutnija bi druge repere, ali su preniski ili preniski. I u biti je inspirirana gitkon u Gitak TV u jednoj epizodi, ne znam točno kojoj. Ne znam je li je huligan, kola tako nešto, ne znam li to Dena kaže ili neko drugi kao, oni su toliko, toliko nisko da ih ne možeš ni šutniti u biti, to je, to je inspiracija koja mi je bila u glavi kad sam napisao taj stih. Što se tiče mog versa, ja mislim da sam 75% njega, bar 70-60% napisao na licu mista dok sam slušao bit, znam sam da mi treba ono 16, 16 line i jedan standardni vers, ima sam nekih par baza od prije, ima sam tih one-linera kašta što je ovaj najpopularniji čini se po, po, komentarima na youtube -u i ono što se mi slali u, u, inbox na Instagramu, gledaju me krivo Kasučević Mežer, ali to sam, naravno gledajući potjeru takva stvar padne na pamet, on se to zapisa i to je na kraju eto postala druga, druga linija od 16 mog versa na punku raspara. Grše ima, ja mislim, djelomično ili skoro potpun vers, ne kažem sad da on nije pisano ali licu mista, nego mislim da ima više od versa od mene za, za svoj dio na punku para. I ništa, onda je sve bilo, ono, gluha soba snimija on svoj dio, snimija sam ja svoj dio, Ed Libovi, Bekovi i tako dalje. Na refrenu smo onda dodavali vokal, odnosno sloj po sloj vokala, mojih pa njegovih. I, ono, na licu mi se sve nastalo i, i ove neke pauze u bitovima koje čujete i tako dalje. Pogotovo pred, uh, pred kraj, pred početak drugog refrena, tako nekako, oni ti tape stopovi, kako se kaže, ja mislim i tako dalje, to je sve naravno lakše raditi kad si tako u, u, društvu ono inženjera koji ono sidi ispred tebe doslovno ispred ogromnog nije ni ekran, nego bi televizija čeka neko me zove da, obično sam, ne televizija, nego televizor tipa od ono 110 ili nešto centimetara dijagonale i ovaj uh, uh, da, nekako na licu mislila sve bude kao, našta bilo jebeno, brate, ubacio ovdje ovo izbaci ovo tu, dodaj ono pun, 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 pun prije početka versa i tako dalje i pisma je nastala ne znam od 11 i do, do ure, doslovno nam je trebalo uru i pol tako nešto da to napravimo i eto viš ispadne bomba hit tamo smo na licu mi sa tamo pričamo kao brate ono ovo bi trebalo izbaciti odmah ono za par dana kao ono niko ne očekuje ništa pogotovo što se mene možda tiče meni to isto je išlo nekako u prilog jer od Mercedes City a znači sad već 3 plus 7, 10 mjeseci skužiš. Da je bot. ne, pet, tri plus osam, osam mjeseci, e, ništa, nikakav ni vers, ni ništa, gostujući od mene nije izašao, tako da, e, išlo mi je stvarno prilog da nekako najavim cilji ono period ove godine koji je planiran i sljedeći album i spotove koje se nadam da će ih biti, tako dalje, što je dalje govorim, neke konkretne stvari, odnosno, scenari se počeva raditi za Janut, za jednu pismu sljedećeg albuma za koju bi trebao izaći prvi singl, odnosno prvi spot e, ove godine. Spričavam se što stvarno radim o Zašto ono, dok pričam i zub udara ovaj se kutić ili jedinica mi udara u donju. Znaš, ja imam kada mi se nešto iskrivilo. Vilica se krivi. Vilica biži kak piš taj mašin. E, tako da mi je to bilo jebeno. Mislim, Grši onako sad tek iza, izašao album koji ono jebeno prolazi i dalje. Mislim, ljudi ga tek otkrivaju, tek je izašao nema ni tri tjedna. Ali eto, i on je tijela da to izađe tako odmah, odma brzo i ništa. Mixi Master je bio gotov doslovno, ne da smo se mi našli je, u ponedjeljak. U ponedjeljak, da. I ovaj, u sridu, na večer je pisamo bila gotova i u četvrtak. I četvrtak, odnosno odlučili smo da u četvrtak izađe na YouTube u 6 popodne. I ovaj, onda smo napravili isto tu bazu, ono, sa, sa snimanjem razgovora, sa onim screen recordom. Što je isto bila dobra baza jer isto to niko nije baš očekiva. Samo smo ja i on prostavili, ono, na stori. Na story punkurac para jedan i drugi naslov pisme što je isto već bilo malo sugestivno i onda ono drugo i onda su samo ono iz, iz vedra neba je samo iskočila pisma imala doslovno dosta po mom mišljenju ono univerzalno pozitivne mm, evo prema me neko zove čekaj. što sam govorio univerzalno nekako pozitivne reakcije na pismo i to mi je jako drago zašto je nastalo tako spontano i to dokazuje samo da ne moraš Mislim, je neka smišno slušat ono ljude kad kažu da su na nekoj pismi, na nekom singlu. Mislim, kužim kad je to neki baš ono pivački singl i ciljaš da bude neki ono pop džir di moraš stvarno pogoditi taj neki kečines. Doslovno, moraš na tom raditi kada je projekter, ima tu cila znanost o, oko toga šta će bolje proći, šta neće bolje proći i tako dalje. Ali ovaj, samo ovom pismo je nekako bilo drito spontano, jednostavni refren. I eto, jeben tekst može nastati isto dosta brzo. I drago mi je da je to tako da sam s tim na neki način započeo uh, planirana kako bi rekao, izdanja u ovoj godini. Biće ih, biće ih još. Što se albuma tiče, sam isto mislim, kako me pratite na Instagramu, mogli ste vidjeti jučer i, i prošli, a dobro, ne baš toliko prošli tjedan. je sad? Da, mogli ste vidjeti uh, da se radi na albumu, mislim, pogotovo sinoć sam stavio tipa ono, tipe storija. Znači, hitčina Mo Salak je dovršena što se teksta i koncepta tiče. Na aranžmanu će se još raditi. A to je dobro zato što to onda radi i drugi ljudi osim mene, odnosno moji vokali će biti snimljeni onda dalje se remote dovršava što se treba dovršiti. Hitčina Fondu, radnog imena Fondu, drugog radnog imena Ruđer Bošković je ovaj isto dovršeno što se teksta tiče, odnosno sinočka sam ni nisam mislio da ću dovršiti teksta, ali očito sam ga dovršio, što mi je jako, jako drago. Uh, to mi je jedna od stvari s najvećim potencijalom na, na cilom albumu ima možda meni najdraži bit ono, na cijelom albumu općenito intro već tekst je gotov od prije pisma klonovi sa prvim fićerom kojeg još neću otkriti je isto gotova praktički skro mislim nije Mixi master se mora napraviti uh, prvi single koji sam rekao za koji bi napravio prvi spot je gotov čak i master uh, to je već pet stvari Pff, ima, ih. ima ih još dosta na koje moram uh, ili napisati još jedan vers ili pojačati refren ili smisliti refren ili dovršiti pismu. Ima jedna pisma All Black Everything koja mi je isto imao bombastičan bit. Nije nikakav ono trendovski rep sadašnji, ali jednostavno je ono, punch za punch, ono ono što je me meni najdraže, što najviše volim. Ima, u moram dovršiti vers za jedan crossover, proda si se bore hit, koji se zove Trap Cajka, to sam isto stavljao nekad, ili ti ove noći kako su stavili na disu spotovi isto mega potencijal, ono, doslovno zato se treba unajmit neku ono, manekenku i vilu negdje na brdu. E, to bi isto bio plus. Tako da, što se singlova tiče, što se općenito raznovrstosni tiče, ima dosta toga, ima jedan interlude na albumu koji će biti bomba, ima jedan taj jednu melodičnu Drake, Drake, ne baš melodičnu pismu, ali onako Drake tekst pismu posvećeno posvećenu ono ženama na koju sam zvana fit jednog dosta, dosta velikog izvođača. Trebam još vidjeti, jer on zada nešto tu ubaci, nešto pohvalija mi je tekst i bit, mislim nije moj bit, ali pohvalija i bit. E, tako da mislim da, bi, da to isto ima velikog potencijala, ako ne uspijemo sad na ovaj album ići nekako ka neki single ili nešto možda, ali ova ima sve skupa jako, jako, jako potencijalno jebenih traka i sve više sam siguran, odnosno već sam uvjeren da će biti ovaj album bolji od Mercedes City-a, bolji bitovi, bolji tekstovi, bolji flovi, bolje, bolje take-ovi, sessioni, snimke, sve skupa kužiš. Tako da mi je to isto jako drago. Kaver možda jedino neće biti bolji, Eto, iskreno, kaver je onaj jedan jedinstven i Dinsver, teško ga je nadmašiti, ali je bi ga ono, samim s time će merch, neće možda biti toliko možda jeben, ali nešto ćemo smisliti imaš za to vrimena, plus te neke promotivne marketing kampanje u vezi albuma koji ima na umu već planiran, mislim da bi mogle biti jebene, tako da, to sam već pričao mislim u prošloj epizodi. I ovaj, to je bit, to je bit to što sam što ja reći u vezi albuma ne znam, napreduje, stvarno dobro napreduje, mora nekim ljudima još poslati neke info fajlove, još neke vokale i tako dalje, možda to sad nakon podcasta pošaljem na par adresa na koje je triban, bit će puno više što sam rekao domaćih beatmakera, neće biti ono lizan beat sa bit ja platim ne znam 30 res koliko već dolara, da imam pravo koristiti taj beat ne znam koliko godina i za koliko streamova, nakon toga moram obnoviti licencu i taj G i onda mi moj distributer odbije album zato što i nekog već snima nešto na isti bit, i onda moja pisma ne završi, moj album ne završi na Instagram Musiku, te neke stvari ću pokušati izbjeći sa sljedećim albumom. I ovaj imati i merch i CD-ove, sve skupa, možda i box. Vidjet ću možda sve u isto vrijeme, kad, kad album baš izađe. ti ja bi to šta, šta kvalitetnije nekako tajmat. I tako to. E, što sam još, pardon, tu se igram sa pepeljarom, što sam još htio reći zapravo što se albuma tiče, mali još kakvih konkretnijih novosti. Pa nemam, pratite jednostavno, pratite jednostavno i dalje na Instagramu, mislim kao i do sad. Ed Bore Boa YouTube kanal i dalje radi na tom, odnosno čekam odgovore ljudi koji mi oko toga trebaju pomoć. Znači, svi ljudi, ono, znam da stvarno su ljudi često zauzeti ili nešto, ali ja ili kad nekom zaboravim odgovoriti, vidim aha, zaboravio sam odgovoriti, vratim ga ono u nepročitano da se sitim, ono sutra ili si stavim doslovno posjetnik na mobitel, odgovori tom i tom. I sad pogotovo kad se radi o nekog posla, oko nečeg šta određeni ljudi mogu zaraditi praktički i svejedno im treba ono tjedne i tjedne da odgovore na poruku, to mi nije baš jasno. Jer ono kužim da je neko ono Drake ili ne znam ja kod i doslovno notifikacije vjerojatno dolaze u svake stotinke ono svakog dana. A sad ovi drugi neke situacije di ono jebote, samo mi reci da ne, doslovno ako je, ako je ne idem dalje, ako je da super. To me jedino malo živcira, ja se trudim doslovno na svaki, svaki i kad odgovor od vas na, na Instagramu, to se možda iskužili. Mislim, odgovaran i na Whatsapp kad sam davao ljudima, ono, dogovarali smo se sve u detalje za merch preko Whatsappa i tako dalje, tako da, ni za to najmanja stvar koji, koji možeš napraviti, a čisto iz nekog onog biznis aspekta je u redu meni ne sinat nekoga, nego mogu odgovoriti i reći, ta je ta situacija, ne mogu ništa za sljedeće vrijeme, ono, javim se tad i tad, sorry, ono, ti ja ali ne mogu. I to je to, brate, onda smo svi načisno čist račun, duga ljubav i tako dalje. A dobro, dosta o tome. Danas bi se možda konačno upisao u teletanu. Neću je reklamirati, ali on nalazi se diljem Hrvatske, može koristiti gdje se ta teletana ima svoju podružnicu, odnosno poslovnicu. Moga bi početi pumpat, gledam njebenog Action Bronsona koji skinje ono 65-70 kila. Ja ne moram baš skidat kila, ali želim se ono malo, malo ujačat, ojačat i tako dalje. Masa definicija je ta džir, tako da mislim da ono i nekako bi i to utjecalo, što ja znam, u zdravom tijelu, zdrav duh, zdrav duh, zdrav mozak, zdrav mozak, bolji tekstovi, bolje pisme, kužiš, sve se nekako odražava jedno na drugo, ono, sad tri put jedno možeš odvojiti za imenu, teretanu, kužiš, i pričao sam i o programiranju i dalje, se igram sa SQL-om, možda dovršim jednu lekciju koju imam sad nakon ovog podcasta, malo sam HTML, počeo isto istraživati, francuski duolingo traje dalje, 128 dana, ja mislim tako nekako 129 skoro, i to je to, dobar džir, sve skupa mislim da je sad vrijeme da idemo malo na teme prošlog tjedna i sve to skupa. NBA trade je završio trade deadline, ja mislim, prošlo petka, ako se ne varam. I sad bi ti ja ići na web stranicu od NBA-a i vidi te transakcije. Najveće su nekako Vučević koji je otišao u Chicago uh, iz Orlanda, a u drugom smjeru su išli koji je išao u drugom smjeru. Zašto mi sad ne spavljeno internet? Znači, router je meni repeater, sam stavio 4 metara odavde. Ja znam da je kuća od armiranog betona, ali je Znam da će biti super. Ako bude potres, neće se ništa desiti. Ali ja bi isto tija... Official site of the NBA, dobro, evo vidite. Moja Atlanta je zgubila, nažalost, od Denvera. <coughs> Sinoć. Ovaj. Oh, ali su dobili Golden State prije 3-4 dana. Mm. Mislim da su na putu da budu top 6 na istoku, što je super. inače ja, ne znam, čekaj. Da, Dramont, Andrej Dramont, otkupio svoj ugovor, od Clevelanda još sad u Lakers-e. Di ono, transactions, teams, evo er valjda tu. U aplikaciji NBA mi je to sve na jednom istu, ali ovdje kad ideš na... Kad ideš na ovaj... Zašto je to tako teško naći? Kad ideš na web stranicu nije baš... Vo... Ne watch, nego teams. U teams. A brate, ono, stavi jednu stranicu jer piše trades ili transactions. Ču morati ići na Wikipediju. Mislim da ću morati ići na Wikipediju NBA Transactions 2021 Aj pliz Wikipedia nema mi Evo Trade Tracker, aj tu je Ima nešto na web stranici ipak Da, Magic Trade Gordon to Nuggets Aaron Gordon, jam za Aaron, da Otišao je u ovaj Denver, Jokiću se pridružio Zajedno s Garyem Clarkom, ne znam ko je taj A Gary Harris, RJ Hampton i First Round Picks Su ošli u Magic I Oladipo je otišao u Heat iz Houstona a Rockets su za, njega dobili Kelly Olinika, Avery Bradley, 2.22. Dr draft pick swap. Celtics su dobili Evana Furniera iz Magica, oni su su ono riješili pola ekipe. A Magic je dobija Jeff Tig will be waived, znači riješit će ga se i two future second round picks. Mavericks su dobili JJ Redika i Nicolo Melia, Pelicans i James Johnson, Wes Ivundu, Cash Considerations i 2.21. second round pick. Lou Williams, da, on se vratio iz Clippersa u Atlantu, a Rajan Randall je otišao u Clipperse. Zapravo, Hawks su dobili ne samo Lou Williamsa, nego je 223. second round pick from Clippers via Portland, 227. second round pick, još Keša. Mislim da je to sve skupa za Atlantu, dosta dobro. Boja sam se da će izgubiti možda Collinsa ili nekog od tih igrača koji su ono dosta, dosta bitniji od Ronda, koji nije baš ni igra, ono što se ja gleda Javel McGee je ušao u Denver, a Cavaliers su dobili Isaiah Hartenstein. Znači, zvuči toliko židovski, mislim, sorry, nisam ono kao, ne mislim antisemitički, ali dosta random. Ha, Daniel Tajs je ista, i, išao isto, išao Bullsa iz Celticsa, Javonte Green i Troy Brown Jr., a Celticsi su dobili Luka Korneta i Mo Wagner, to je, ja mislim, Morris Wagner, i uh, Wizardsi su dobili Daniela Gafforda i Chandler Hutchison, to više ne znam ko si. Brad Wanamaker ušao u o, ne znam, Matt Thomas, ne znam ko je taj, ja još neki, ja mislim, Nemanja njema, Bjelica je još u Heat i Sacramento, a tamo još je oša Mo Harkless Chris Silva. I što je još tu bilo? Emir Pridžić, uh, 76er, se ne znam baš ovo igrače, ono glupo mi to uopće onaj I šta u Norman Powell ošao u Portland, a Raptorsi su dobili Gary Trent Jr. Rodney Hood. E, Vučević je ušao, dakle, u Bullse zajedno sa Alfa Rukom Aminuom i Magic je dobio Wendell Cartera Jr., Otto Porter Jr. i two Future First Round Picks. I šta je još tu bitno, ovo je još bilo prije 19.3. Baksi su dobili P.J. Takera, Rodiona Kurusa, 2021 Second Round Pick i 2022 First Round Pick, a Houston je dobija DJ Augustina, DJ Wilsona, 2021 First Round Pick i 2023 First Round Pick. I ovo dalje više, ne znam, ne znam više. Derrick Rose, aha, to je još bilo 8. drugog, da. Na men, meni se čini kao u ovoj košarci u NBA-u, kad ono svako malo neki trade moguć, nije baš kao u nogometu kad. Ako ne uspiješ u prvom mjesecu, moraš čekati do osmog, na primjer, ovdje si ima sad i u 11. jer tek počela se u 12. mjesecu. je, na primjer, Westbrook košaja ja mislim, u, u ovaj, u Washington. Evo, 22. 22. prvog je Porter Jr. ošao u Rokece iz, iz Cavaliersa, Rose je osmi drugog goša, u New York Harden je došao 14. prvog, u Nece uh, i onda, gdje sam on dalje, u 12. mjesecu bilo isto dosta toga, ja mislim. A dobro, to bi to, uh, što se NBA tiče, koliko smo snimili, 23-24 minute, što je još bilo, hrvatska mlada reprezentacija, jednu pobjedila, jednu izgubila, što je sa ovo? You need to restart your computer, zašto? Kaj mater. Joba amate. E, dobili su jednu, izgubili su drugu. Prvi je Portugal, ja mislim sa šest. Mi imamo tri, drugi smo treća, ja mislim švicarska isto s tri, a četvrta je engleska protiv koje igramo, ja mislim prek sutra. Izgubili smo nogomet u seniori, jel protiv Slovenije, kao ono, dosta. To može velik poraza, realno, nikako se nije baš toliko ni briga, jer mene nije briga, pa to projicira na cijeli narod. E, broj slučajeva u Hrvatskoj koronavirusa, nažalost, raste. Prilike nekakvih nastupa ali tako dalje, da neće ni platinove ove mene spotove, e, ne rastu ni dalje, ali ovaj skužija sam, što sam dobio od Zampa za sad, se tiče samo prve polovice 2020. što je super jer je moj album izašao u drugoj polovici, tako da nešto sam, čemu sam se nada i što sam se razočarao što je bilo nisko, će zapravo biti puno veće vjerojatno od onog što sam već dobija, zašto moram još polovicu dobiti. A ta polovica će biti puno veća od ove polovice koju sam dobio. Tako da tome se veselim još općenito drugi nekim isplatama tih udruga za zaštitu autorskih i izvođačkih prava, što meni kao autoru izvođaču, autoru svojih tekstova izvođaču svojih pjesama e, i pripada. Sigurno će pomoć Falo na solu kao brendu, što se toga tiče svema na nekih ideja da malo to se sve skupa jače pokrene, sad je proliče, kreće ono toplije vrijeme, kratki rukavi, tako dalje, vidit ćemo što će se tu dati napraviti. To sam vam reći. Uh, šta još, znači, rješili smo to, znači, omijet na days of the year malo, mogli bi polako, days the, uh, yes of the year, days of the year, days, days of the year, 21. I i pogađate Lemon Chiffon Cake Day, znači, to je u biti, ha, mislim, torta od limuna, ali taj chiffon, ne znam što točno znači light and airy texture of a lemon chiffon cake mislim da je to mislim da je to kao biskvit biskvit sa limunom između neka krema uh, 29.3. isto tako Niagara Falls runs dry day znači dan kad se valjda presuše Niagarašnji ni slapovi čudo uh, pay day pay day it forward 29.3. a vidjeti što to znači When you think about it nothing is stopping us uh, any of us from generating ripples of kindness that reach out across the world and the people around us. All of us could share words of affirmation with both the people we know and strangers to make the world a better place. This is the concept behind Payday Payday It Forward. The idea is simple, you pay the kindness you received throughout the year forward to our young men. Everybody faces challenges in their lives, both big and small. Pay day at forward is a reminder that we need to celebrate and honor the young men in our communities. At the core of the day is the idea that everyone in the community should do something to make the lives of young men better. If we all got involved, the lives the lives of the young men in our world might be much better. Uh, provide words of affirmation. Honor the young men that you encounter. Validate their presence. I tako. Dosta čudan dan, moram priznati. Ne kužim baš. Dakle, ako baš izgleda izmišljeno. O, oh, jajte, bate! 23.2.21. Oh. je World Piano Day, svjetski dan klavira. Uh, smoke and Mirrors Day, isto tako. Ajmo vidjeti što, ša... mislim, znam prilike što to je, ali... Aha, deceit, deception, illusion. Celebrate these and all other types of trickery with Smoke and Mirrors Day, a festive time dedicated to the art of fraudulent cunning. The phrase it's all smoke and mirrors refers to the way in which magicians use all manner of distraction to make sure the audience fails to see what's really going on. The more complex the artifice, the more successfully the magician will get away with it. One of the really fun things about magicians is that some of what they do is sleight of hand oh no so shit. I'm a malona random fact generator mental flow talk. Random food negative facts generator. 118 minuta, spore ide ovaj podcast, malo sam, malo sam predosadan ovaj tijan. Uh, idemo, more facts please. Eggplants are berries. Znači, kad smo već kod pun kurac para i patlidžana, patlidžan je zapravo bobica, čini se. Eto, ajmo, još jedan. Uh, Hollywood starlet Hedy Lamar is often called the mother of Wi-Fi. She helped invent a version of the frequency-hopping system that led to the creation of GPS, Bluetooth, and wireless internet. Three, facts. Uh, during World War II, the United States began rationing shoes. Citizens citizens were allowed three. Uh, shadolipis 20 resting facts about law and order zanima really more facts please skip Hvala. Uh, cleopatra had a special lipstick made for her consisting of a crushed mixture of ants and deep red carmine beetles That's the annual number of worldwide shark bites is 10 times less than the number of people bitten by other people in new york good. Ok, idemo sad na, hoćemo na random, uh, sad na random članke, for the week, mailove nikakve nisam dobio ovaj tjedan na svoj službeni, uh, blaka blaka, uh, kako se zove, službeni blaka blaka email adresu, blaka blaka podcast.gmail.com, slobodno ovaj, šaljite, jebate, led, ispričavam se. Šaljite dalje. Evo, prvi random članak sa Hrvatske Wikipedije. Hrvatska kuglačka liga za muškarce 1994-1995. Prvu A, Hrvatsku kuglačku ligu za 1994-1995. Najviši rang prvenstva Hrvatske u kuglanju je treći put zaredom osvojio Medveščak Gradex iz Zagreba. Klub, kuglački klub medve, Medveščak 1958. Tako se da nazove. Evo, treća liga čak postojala. Mladost delnice, Željezničar Ogulin. Bankarac Rijeka, lučki radnik rijeka, policajac Ogulin, prekrasno. Pisto mater, ostale lige ne piše. Dobro, idemo na drugu slučajnu stranicu s Hrvatske Wikipedije. Ante Glavor, Dubrava, 1940. Koja Dubrava, da vidimo odmah klik. Da, ne piše. Rođen 1940. je hrvatski književnik iz Australije. Piše pjesme. Točka, to je čitav, to je čitav članak. Treći random članak s Wikipedije. Nešto neću, uopće nije potpuno ide na pravu stranicu dodatak popis vrsta ni Dalje da mi neku Galina Sergejevna Ulanova bila je znamenita sovjetska i ruska akademska balerina, jedna od najvećih balerina 20. stoljeća. Bila je dugogodišnja prima balerina glasovitog Boljšoj teatra. Sergej Prokofjev nazvao ju je genijalkom ruskog baleta, a Rudolf Nurev najboljom balerinom svoga vremena. Dobitnica je Lenjinove i Staljinove nagrade te je imenovana Narodnom umjetnicom SSSR-a. U jeku Hladnog rata 1960. imenovana je počasnom članicom Američke akademije umjetnosti i znanosti. Idemo na četvrtu slučajnu stranicu. The Cardigans su švedski rock sastav, to nisam zna, koji je karijeru započeo 1992. godine. Najpoznatiji su po albumima Life i Gran Turismo, te iznimno popularnoj skladbi Love Fool. to love me, love me, say that you love me. Ja mislim znači da je to to, ali nisam siguran. Ti skandinavci uvijek dobro prikriju da in engleski nije materinji jezik, jer se slažete sa mnom. Osim možda je Haaland, dobro, on je robot, tako on je biti Ivan Drago koji igra nogomet meni. Ono. Samo što je Ivan Drago, koji je njega glumija? Je li ovaj, kako se ime nazove, Glumac. Dolf Lundgren, ja mislim da je, a on je skandinavac. I peta slučajna stranica s hrvatske Wikipedije Gaetano Donizetti. Domenico Gaetano Maria Donizetti, talijanski skladatelj, rođen 1797. u Bergamu i umrao u Bergamu 8. travnja 1848. godini revolucije. Ja za obja je pet, jel tako? Di mi je povijest... Nedavne kartice sad na mobitel uglat kao što možete skužiti Šta? Daj mi povijest? Šta ne uglat Dobro, uglavnom, ja mislim da je to bilo pet, pet jebenih članaka uh, sa Hrvatske Wikipedije Idemo na Bosansko Hercegovačku Wikipediju. Čekaj, sad sam upisao nešto, samo BS izbacilo mi je uh, da je BS pisma uh, by žene Aiko. Sad kad upišem šta je bilo će li pisat kao da je to je yes, song by Bore Balboa. Ha, pre dobro, brate. Pre dobro, brate. Zašto ne piše da sam i na Spotify? -a? People also search for Playboy Cardi Vibes. Malibu, Buraj Nevera. Dobro. Uh, Miš šta je bilo? Bilo je, tako je, tako je. Uh, dobro. Čekaj, samo sekundu, nešto se sad zagleda. Song by Bore Sebe. Mercedes City. Dobro, sve je to tu nekako na, na jebenome, na jebenome, na jebenome um, Google-u. Prevo Vibes, dobro, dobro, ok. Idemo sad na Bosansku, kao što sam rekao, na Bosansku, na Bosansku, na Bosansku Wikipediju, na Bosansku Hercegovačku, kao što sam rekao. E, čekaj. Ok. Idemo. Sve malo sam se zagleda stvarno nešto što izbacuje ove zimene na, na google Neću lagat. Nikad s nisam lagan, laga, neću početi ni sad. Idemo prva, kako se zove nasumična i dalje čiro na naslovnici bosanske, na naslovnici bosanske Wikipedije. Prva nasumična stranica, opet nešto galaktično, naravno, ipak su one piramide u, u Bosni. N NGC 4392 je kompaktna galaksija koja, se, koja je udaljena oko 332 miliona Svjetlosnih godina od zemlje i nalazi se us je u sazvježđu lovački psi. Najveći prečnik je 0,70 a najmanji 0,6 uglovnih minuta. Prvo otkriće napravio John Frederick William Herschel 29. aprila 1788. godine. Taj Herschel se toga otkrija. Druga nasumična stranica predsjednički izbori u sjedinjenim američkim državama 2016. Bili su održani utorak 8. novembra, to su bili 58. četvrogodišnji izbori, birači su birali predsjedničke elektore i novog predsjednika i potpredsjednika. Glavni kandidati su bili Donald Trump i bivša državna sekretarka Hillary Clinton i dobija je Trump kao što se dobro sjećam. Iako ona je dobila u popularnom jeli, votu, ali on ima 304 elektora, a ona samo 227. Fascinantno je meni Trump. Idemo na drugu nasumičnu stranicu, tako? na treću, pardon. Nogometne utakmice češka Kazahstan, znači toliko random, toliko, toliko random, prekrasno. Ukupna utakmica, dvije pobjede, dvije i to Češke, šest golova dano, tri primljeno. Mislim, s koje perspektive je ovo? Ovo iz perspektive je Češke, da. Eto, predobro. <laughs> Četvrta nasumična stranica, igre gladi. Naziv prvog romana iz istoimene trilogije američke spisateljice Susan Collins. Knjiga je prvi put objavljena 14. septembra 2008. godine od strane kompanije Scholastic u tvrdom povezu. Od svog prvog izdanja roman je preveden na više od 26 jezika. Na bosanski jezik je preveden 2012. godine u izdanju Bay-Buka, A slijede nastavci Lov na vatru i Kreja. Kreja, što nije šojka rugalica neka bila. Je li to ne znam. Ehm knjiga je dobila uglavnom pozitivne recenzije od glavnih recenzenata i autora. Glavni lik Katniss Everdeen. To je Jennifer Lawrence u biti. E, idemo, ja mislim, već na petu nasumičnu stranicu sa bosanske Wikipedije. Nova Cabuna je bivše naseljeno mjesto, bivše naseljeno mjesto u sastavu općine Suhopolje, Virovitičko-Podravska županija Republika Hrvatska. 116 metara nadmorske visine i ljudi više očito nema. Ili naseljene postoje. 1991. još imala 1199 na no, stanovnika. A sad nema više nikog. Hm, dobro. Ja za znači je to bilo sve. Idemo na srpsko-hrvatsku wikipediju. sh.wikipedia Idemo na tu riješiti još pet. Ne zaboravlja neki segment. Days of the year smo riješili. Sad radimo random članke. Random činjenice smo isto prošli. Mailove ću ja mislim još provjeriti jedanput, put, ali mislim da stvarno nema. Idemo na prvu slučajnu stranicu sa SH Wikipedije. Al Turdimah Hadža je naselje u Jemenu u pokrajini Hadžah. E, prema procjeni iz 2014. u naselju živjelo pet stanovnika. Zašto ovo ima članak na jemenoj Wikipediji? Naselje se nalazi na nadmorskoj visini od 470 metara. E, na kraju ovih pet članaka ću ići vidjeti jer postoje imene na nekoj od ove tri Wikipedije. To bi mogao napraviti. Mislim, ako postoje rednom gradu u Iraku, mislim, je nija ti. Mislim, da ovo sad druga ili čekaj, druga, druga nasumična stranica sa, sa srpsko-hrvatske Wikipedije, željeznička stanica u Montegro Bayu, što nije Mon Montego Bay? Bay, željeznička, željeznička, le, le, le. vježbe, Željeznička stanica u Montegro Beju je otvorena je otvorena 1894. godine, a u funkciji je bila sve do 1992. Povezivala je ovu lokaciju sa glavnim gradom ove ostrovske države, Valda, ki, Kingston, što? Dole piše razglednica jamajkanskog pezaža sa željeznicom i vozom. 2003. godine istaknuto je kako ova vrijedno blago jamajkanske arhitekture treba obnovu zbog vrlo lošeg stanja. Okay. Idemo ja mislim na treću, treću stranicu. Los Arenales Mesquital. E, naselje u Meksiku u saveznoj državi Durango. Durango mi jebeno ime u opštini Meskital. Prema proceni iz 2014. godine u naselju je živjelo 9 stanovnika. Pa mislim, ja imam više fanova od toga, zaslužujem stvarno svoj članak. <kuh> Naselje se nalazi na nadmorskoj visini od 2064 metra. Četvrta? Ili četvrta? Stranica mi je za sad Četvrta. Rock Agresori je makedonska rock grupa osnovana 1991. u Skoplju. Originalno je bila sastavljena od Zorana Tripkova, Trpkova, pardon, vokali gitara i Tonija Stankovskog bubnjevi. Iste godine su debitirali na makedonskoj nacionalnoj televiziji sa pesmom Vrati mi gi parite, Vrat, vrati mi pare. Tekst pes, pesme je bio samo Vrati mi gi parite i skrenuli su pažnju domaće muzičke javnosti koja je bila podijeljena oko toga da li je ovo neka šarlatanska grupa ili ozbiljni band. Jebeno. Jebeno ono saže tako koji pisa neki prika njih Idemo sa, ja mislim, već na petu. Ne, ja mislim da je peta. Oskar Mandelbaum. Mislim da sam ovog spominjao prošli, prošle epizode u bosanskim židovima. E, rođen, čekaj, 1900... 9. E, godine u Mostaru, Austro-Ugarska umro u julu 1941. koncentracijski logor Jadovno. Nisam čuo za njega, sad sam baš ni za čovjeka, ni za logor, sad sam baš otvorio to isto dalje. Oskar Mandelbaum, jugoslavenski komunist i sudionik narodno-slobodilačkog pokreta ubijen u koncentracijskom logoru Jadovno. Rip, brate, žao mi. I ajmo za svak slučaj, neko bude sad peti još. Još jedan članak Baro Azul, koja Dzingo, naselje u Meksiku u saveznoj državi Puebla. Prema proceni iz 2014. u naselju živalo 98 stanovnika, naselje se nalazi na nadmorskoj visini od 1228 metara. Jedan savit postoji na bosanskoj, srpsko-hrvatskoj wikipediji. Postojim li ja? Ja kao izvođač Bore Balboa je u Ne. Da li ste mislili Bord Balroa? Nisam. Nisam. E, ne, samo izbacuju Vaskonjune de Balboa i u Panami neki Luka Kristobal i Luka Balboa. Ne, dobro, idemo sad na bosansko, bosansku ekipediju uh, bosansku Da vidimo, B-O-R-E-B-A-L-B-O-A, mislim da nema ni tu. Ne, jeste li mislili Bork Babna? Nisam, nisam. Bora Milutinović, Roki Balboa, dobro, idemo sad još za kraj sramoćenja na hrvatsku Wikipediju, koja ima dosta više, sad sam vidio, od, od hrvatske članaka, od bosanske. Bore li postoji? B-A Ali mene nema. <laughs> e, dajmo, što će mi ovdje predložiti? Jeste li mislili Boje Balboa? Nisam. Ivan Drago iskače Roki 3, Kastiljci, Popis reprezentativaca na svjetskom prvenstvu u nogometu Francuska, 98. Dobro. Uh, ništa. Morat ću onda sam dodati ili ću nekog odna da, da baci. Uh, šta je ovo? Čekaj. Što uh, ok. Šta sam ti ja još vidjeti, nemam pojma. Mislim da je to to. Uh, mislim da je to to, ljudi. Eee... Uh, za, koliko sam već prošao, 43 minute. E, ne znam više o čemu još mogu prišati. u biti neka bude barem ono 45, baci još oko još jedan put na mail. Ček sekundu samo. E, mislim da mi nije ništa stiglo, a stvarno nisam siguran. E, čekaj. sorry, ispričavam se, došla mi tu neka poruka. A ne znam zapravo ili ima smisla uopće da sam nešto tražio o čemu da pričam, a kada ubijem još ove dvije minute, e, šta bi mogli što sam uopće, hoćemo baciti, pogledam neki random članak, čisto da počitam, jer loš 15 minuta sigurno neću moći ispuniti. Stvarno bilo već mučenje o napačenog slušateljstva, ali ono, usput mogu reći, pretplatite se na YouTube kanal ako već niste. Opa, skoro su mi svike pale. Um, ako slušate ovaj podcast preko Spotify-a, podcast možete upratiti ono na vrhu stranice. Streamajte pun kurac para i na Spotify i na dizeru. ako niste. Mislim da podcast je možda isto dostupan na dizeru. zapravo to bi mogao u ovom momentu provjeriti. Nema ja će Deezer, ako ste član određenih uh, teleoperatera teleoper, hrvatskih, vam nudi Deezer u svom nekakvom, ono, Kompletu i to dosta jeftinije, tako da tu isto možete baciti. Oko tova nije lošija koja ja osobno uh, više koristim uh, Spotify. pogotovo od kad je ono. Kad mi izašao album, tamo je to ono on je izašao tamo prije što je album izašao je to sve skupa bilo dobro i za. Za ovaj uh, Reach koji je dosega Mercedes City, mislim da Spotify nije doslovno 5 dana prije izlaska albuma došao na Spotify da bi bilo puno puno lošija situacija jer je došao i u Hrvatsku i u Bosniju i u Srbiju, ja mislim istovremeno. vremenu. Crnu Guru možda ne, ne znam, nisam siguran. E, koliko je učeris? Četiri minute, još minutu ću nešto odbrblja do kraja. Službeni mail blaka blaka podcasta je dalje blaka blaka podcast at mailova ovaj tjedan e, nema. Slobodno šaljite, kao što govorim, pitanja, kritike, narudžbe maslinovog ulja, narudžbe prijevoda sa njemačkog ili na njemački, ili o, dogovore za nekakve online webcam repeticije iz njemačkog. Uh, album napreduje stvarno sve sve brže i jače, nekako mi je ono do glave došlo da je, da je kraj trećeg mjeseca, već je vrijeme da se ozbiljnije stvarno krene dovršavati album i svaki dan nešto, nešto novo skoro nastane u vezi njega, odnosno nešto se dovrši, ne radim sad baš neke nove pisme skroz ono, od početka, tako da kao što sam govorio ljudima koji su mi slali bitove, ono što sam mi poslali će vjerojatno završiti na nekom sljedećem EP-u ili albumu. I to je to, slušamo se i sljedeći tjedan. Hvala svima koji prate podcast, Pretplate se svugdje vidi možete. Budite mi dobro, sretan uskrs, evo već unaprijed, čujemo sljedeći tjedan. Pozdrav i pusav.